Dopisnik Raške televizije, Damir Smrtić, če se ne motim. Ja. Povejte mi najprej komentar predvolilnega dogajanja u Sloveniji, pa seveda rezultata na Novosadu. Mi u Hrvatskoj bili smo sretni što tema ove predizborne kampanje u Sloveniji nisu bili hrvatsko-slovenski odnosi. Mislim da je to riješeno na proljeće rješavanjem životnih problema Joška i Orasa. Sjetimo se samo prije 2 godine da su bili incidenti kada su ovdje bili lokalni izbori na Hotizi. Prije 4 godine navodni incidenti, dogovaranje incidenata između Janše i Sanadera u Piranskom zaljevu, tako da zaista u Hrvatskoj smo sretni što prvi put nisu bili tema hrvatsko-slovenski odnosi. Mislim, i Sloveniji, to je dalo... Da. Kako komentirate izide? Pa u jednom trenutku nastala je drama. Nakon što su, svi smo mi i hrvatski novinari proglasili pobjednika Pahora, ali evo, oko 21 sat nastala je prava drama, bili su izjednačeni, no evo kako sada stvari stoje 1%. U jednom trenutku čak smo mislili da će se ponoviti ono što se prije godinu dana dogodilo na parlamentarnim izborima u Hrvatskoj, ali očito nije. Evo, predsjednik Cirke rekao da će dati mandat pobjedniku, dakle to je Pahor. Ministar obrane dosadašnji Erjavec je rekao da će krenuti u razgovore, pregovore sa Pahorom, tako da mislim da će Pahor biti mandatar nove slovenske vlade. Što je bilo zanimljivo, što ste opazili zanimljivo u predvolilnim dogajanjima ovdje? Pa bilo je interesantno pratiti aferu Patrija. I vas se to tiče nekako? I nas se tiče, ali dobro, kod nas još istraga nije ni počela, nije došla do tih razmjera koji su bili u Sloveniji, zato nam je bilo interesantno pratiti. Inače, na Hrvatskoj televiziji nismo planirali pratiti toliko predizbornu kampanju, zanimali su nas hrvatsko-slovenski odnosi koji nisu bili tema, čak su svi osim Katarine Kresal odbili govoriti za Hrvatsku televiziju, recimo novi, vaš očito premijer Borut Pahor je rekao da se Hrvatsku ne tiču ovi izbori jer su to vaš unutarnjo politički problem. Se zadnje 4 godine bilo što premaknulo u odnosima ove dvije susjede Hrvatske i Slovenije? Mislim da nije. Mislim da još nije. Vidjet ćemo kako će biti s novom vladom. Napravili smo 2 koraka naprijed pa smo se vratili 4 natrag, ali mislim da će sada da će biti bolji odnosi. 2 komisije mješovite rade na rješavanju pitanja granice. Stranke ljevice većinom su naklonjene Hrvatskoj i što bržem ulazu u Europsku uniju i oni ljudi s ljevice s kojima sam razgovarao rekli su da ćemo sve ostale susjedske probleme rješavati kada uđemo u Europsku uniju. Ali kolega, Sanader izgubio nekog kolega, to ja ne znam što. Da, to je istina. Sad ćemo vidjeti kako će biti u pregovorima sa Borutom Pahorom.